Subota je 25. decembar, 12 časova i 30 minuta. Ovdje iza mene je ova kuća koja je gorela. To je Dobrodolska 87A. Ovo je također iza mene Dobrodolska ulica. Čuo sam se sa Danilom i rekao mi da će njegova rodbina, drugari, prijatelji doći da pomognu. Građa sa stovarišta je stigla.